Veliki broj vas, moji dragi gledatelji, patite od onih oteklina. Ja vam zadnje 23 godine upravo liječim osobe koje imaju probleme sa oteklinama i možemo reći da u velikom broju slučajeva jako je teško riješiti ovakvu vrstu perspektive. Oni blaži situacije vezane sa oteklinama, svatko može jednostavno riješiti, međutim u današnjoj emisiji ću vam govoriti koji je daleko najvažniji mineral, zajedno sa nekim drugim mineralima, gdje ćete ga uzimati, ima značajnu mogućnost prirodnog smanjivanja onih oteklina u vašem organizmu. Otekline nastaju kada se akumulira tekućina u prostorima između stanica mekih tkiva u tijelu. Bilo koji dio tijela može razviti otekline. Razlozi su mnogi od banalnih do izuzetno teških. Blaže tegobe se lako rješavaju, odnose se na primjer na dugotrajno sjedenje, vježbanje ili izuzetno vrući dan. Banalni simptomi, to je ono kad dobijete otekline pa se malo odmorite tokom dana, recimo prespavate noć, situacija bude na potpunosti ok. Međutim, postoje veliki broj izuzetno teških bolesti koje vama uzrokuju otekline. Prije svega ću vam govoriti da određene vrste hormonalnih promjena, bolesti bubrega, srca, pluća, limfni jedem su puno teže i opasnije za liječenje. Posebno opasnost predstavlja bolesti jetre, srca, bubrega, dijabetes i nešto što se naziva venska insuficijencija. Ovo su praktično 5 najgorih problema vezanih zašto vi imate otekline u nogama, nožnim zglobovima, stopalima, rukama, stomaku ili bilo gdje u vašem organizmu. I onda još ako imate izuzetno lošu hranu, osiromašeno sa bitnim nutrijentima, imate veliku količinu stresa, pijete velike količine lijekova, puno toga se može dogoditi zašto vi imate otekline, a one su izuzetno opasne. Koji je mineral najbitniji za rješavanje oteklina? Možemo reći da je ključan kalij. Kalij je jedan od najvažnijih elemenata u tijelu. Kao elektrolit ima zadatak da održava izravan napon na staničnim membranama i prenosi električne impulse između stanice. To znači da kontrolira rad mišića, uključujući srce, i odgovoran je za svaki otkucaj srca. Sudjelujući u procesu izgradnje aminokiselina i proteina, također je odgovoran za pravilan proces izgradnje mišića i mišićne mase, te kontrolu tekućina, što je nevjerojatno bitno za reći. Jedan od onih razloga zašto vi imate prekomjernu količinu otečene ili otekline u nogama biti će enormna količina natrija ili soli u vašem organizmu. Isto tako može biti i sa šećerom, ali specijalno će biti sol, jer i sol i šećer imaju mogućnost da vam zadržavaju molekule vode u vašem organizmu. To konkretno znači, ukoliko jedete hranu bogatu sa solju i hranu bogatu sa šećerom, imate puno veću perspektivu da se vama te tekućine nakupe u organizmu. Što se onda još događa? Praktično 90% osoba modernog načina života ima kroničan nedostatak kalija. Jer se kalij nalazi u onim namirnicama koje mi danas najmanje jedemo, a trebamo ga 4700 mg svaki dan. I onda kad ne jedete hranu bogatu sa kalijem, što najčešće ne jedete, a jedete hranu, to su najčešće one izuzetno loše namirnice, bogate solju sa šećerom, vama situacija se pogoršava. Dakle, kalij u tijelu djeluje kao antagonist, natriju, i on će vama balansirati adekvatnu količinu tekućina u organizmu. Upravo možemo reći zašto vama nedostaje kalij, koji se zapravo naziva hipokalemija. Možemo reći, apsorpcija kalija se događa u tankom crijevu, a glavni odgovoran za kontrolu kalija su bubrezi. Prije svega loša prehrana, bolesti bubrega, probave, anoreksija, zatajivanje srca, ciroza jetre, renovaskularna hipertenzija, Cushingova bolest, kao posljedica primjene diuretika, može iz vašeg organizma izbacivati sami kalij. Vodite mi naravno računa o tome. I što vi zapravo želite ukoliko imate problema sa oteklinama? Želite uzimati prije svega hranu bogatu sa kalijem. I dobro mi zapamtite ovaj popis. Hrana bogata sa kalijem je grah, bijeli liman, crni, pinto, mornarički, garbanzo ili fava grah, leća, slanutak, krašak, soja, edamame, artičoke, krumpir, slatki krumpir, bantarna tikva, bundeva, špinat, blitva, kelj, potočarka, cikva, prokulice, banane, losok, sardine, grejp
To je nevjerojatno bitno za reći. Dakle, ukoliko imate problema sa oteklinama, redovito koristite hranu bogatu sa kalijem. Druga verzija vam je da unosite takve dodatke prehrane bogate sa kalijem. Međutim, da se sva ta situacija još bolje poboljša, molim vas, u vaše tijelo unosite još dva jako bitna minerala. I to ćemo isto tako unositi uz hranu. Jedan se mineral naziva magnezij, drugi kalcij. Hrana bogata sa magnezijem su špinat, tikvice, sjemenke, bundeve, lima, grah, tuna, smeđa, riža, bademi, tamna čokolada, minimalno 85% kakao, avokado, banane, tofu, pšenične klišće, aljaški kraljevski rak, maslac od kikirjakija, melasa, kruh od integralnih žitarica, morske alge, amarant, sjemenke suncokreta, skuša, indijski orašić i laneno sjeme su fenomenalni prirodni izvori, dakle, magnezija. Dakle, uz hranu bogatu sa kalijem, jedemo hranu bogatu naravno sa magnezijem i specijalno ćemo onda još jesti hranu bogatu sa kalcijem, jer magnezij i kalcij zajedno sa kalijem igraju fenomenalnu zajedničku ulogu u organizmu. Hrana bogata kalcijem su organski mliječni proizvodi, losos, sardine, alge, tamno lisnato zeleno povrće, badem i šparoge, prehrambeni kvasac, brokula, kupus, maslačak, datulje, kelj, kelp, zob, šljive, sezam, alfa, korijen čička, kajenski papar, kamilica, limunska trava. Recite, moji dragi gledatelji, ovakve informacije možete dobiti bilo gdje u svijetu. Ja se stvarno trudim vama dati ono što je najbitnije. Ovo je moja uska specijalnost, dakle, desetljećima da vas liječim. Jer nutrijenti, minerali, dakle, vitamini igraju ključnu ulogu zašto smo mi zdravi. Mi nažalost živimo u vremenima kada je toga, dakle, osobama jako veliki problem. Samo trebate promijeniti način života, morate imati specijalne programe prirodnih liječenja i ja vam moram naravno napomenuti. Za sve ozbiljnije probleme ovoga tipa, vama se moraju i trebaju od vaših zdravstvenih medicinskih stručnjaka praviti posebni programi prirodnih liječenja. Zašto se mi želimo prirodno liječiti? Jer su to liječenje najčešće bez jedne nuspojave. Je li tako, moji dragi gledatelji? Zato vam trebaju stručnjaci, zašto će vam kompletno izliječiti otekline iz vašeg organizma, jer će vam prirodno i sigurno riješiti jetru, srce, bubrege, bilo koji drugi organ, i onda ćete kompletno liječiti probleme sa oteklinama. Međutim, što se tiče najbitnijih minerala, uzimate kalij, magnezij i kalcij i tu ste već na super perspektivi. Kako vi, moji dragi gledatelji, rješavate probleme sa oteklinama u vašem organizmu? Komentirajte dolje ispod video zapisa. Moguće da ćete pomoći nekoj drugoj osobi, možda u nekom drugom kraju svijeta.